Reci mi, vjeruješ li u život poslije rođenja? Naravno, život poslije rođenja postoji. I mi smo ovdje samo da ojačamo za ono što će uslijediti kasnije. To je sve besmisleno. Nema ništa nakon rođenja. Možeš li ti sebi zamisliti na što bi život ličio u nekom drugom svijetu? Pa ja ne znam sve pojedinosti, ali tamo ima puno svjetlosti i radosti. Tamo ćemo jesti svojim ustima. To su gluposti. Mi imamo svoju pupčanu vrpcu koja nas hrani. I niko se nije vratio iz onog tamo života. Život prestaje nakon rođenja. Ne znam kako će izgledati život nakon rođenja, ali u svakom slučaju tamo ćemo vidjeti svoju mamu i ona će se brinuti o nama. Mama, ti vjeruješ u mamu? Gdje se ona nalazi? Ona je svugdje oko nas. Zahvaljujući njoj mi živimo. I bez nje mi smo ništa. Ona brine o nama u svakom trenutku. To je apsurd. Jesi li je ti vidio? Ja nisam. To znači da ona jednostavno ne postoji. I ako ona stvarno postoji, zašto nam se ne pokaže? Ne slažem se sa tobom. Ponekad kada se sve smiri, možemo je čuti kako pjeva. Možemo osjetiti kako miluje naš svijet. Ubijeđen sam da nam pravi život počinje tek nakon rođenja. Ja sam siguran da nema ništa nakon rođenja. To je sve iracionalno.